I evo nas u još jednom dnevnom pregledu kriptoversa. Situacija na kripto tržištu nastavlja se pogoršavati, a u utorak ujutro Bitcoin je pao ispod $90.000 na najniže razine od četvrtog mjeseca. I dok su mahom svi znakovi početka bear marketa doista prisutni, ipak postoje oni koji još uvijek vjeruju da je oporavak moguć, a mi vam danas između ostaloga donosimo. Kratkotrajni pad BTC-a ispod 90k nije otvorio vrata dodatnoj panici i rasprodaji, barem za sada. Nastavljaju se odljevi ETF-ova, BlackRock se rješava kripta, a Mt. Gox pomiče svoj Bitcoin. S druge strane, Strategy Salvador prko se pesimizmu tržišta s kupnjom četveroznamenkastih količina BTC-a. Altcoini se pak pokušavaju trgnuti na krilima ETF vala. Analitičari podijeljeni oko ulaska u bear market. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. Padom ispod $90.000, Bitcoin je zaronio 28% u odnosu na svoj cjenovni rekord od preko $126.000, postignut početkom prošlog mjeseca i dodatno ojačao i onako sve prisutni narativ početka medvjeđeg tržišta. No BTC se kasnije tijekom dana prilično snažno oporavio, skočivši u jednom trenu iznad 94k. Pad od ponedjeljka je proizašao iz masovnih rasprodaja kako dugoročnih, tako i kratkoročnih vlasnika BTC-a, pri čemu su ovi potonji prodavali i uz gubitak. Prema analitičkoj platformi CryptoQuant, novčanici povezani s tim vlasnicima na tržište su bacili preko 148.000 BTC-ova upravo s gubitkom. I to nije neobično s obzirom na ekstreman strah koji se ustalio u kriptu posljednjih dana. A i globalni kriptoinvesticijski proizvodi bilježe minuse. Prema izvješću CoinSharesa, prošli su tjedan zabilježili odljeve od $2 milijarde, što je najveći negativni tjedni iznos od drugog mjeseca. Istovremeno, to je treći tjedan uzastopnih odljeva, koji sada iznose ukupno $3,2 milijarde. Govoreći o mogućim okidačima odljeva, iz CoinSharesa sugeriraju da bi to mogla biti kombinacija rasprodaje kitova i neizvjesnosti u pogledu monetarne politike Feda. Naime, vjerojatnost da će federalne rezerve SAD-a smanjiti kamatne stope sljedeći mjesec sada je tek oko 50% prema FedWatch alatu CME grupe. Što se pak američkih spot ETF-ova tiče, oni Bitcoinovi su prošli tjedan zatvorili s minusom od $1,1 milijarde, što je njihov četvrti najveći tjedan odljeva u povijesti. Ni ovaj tjedan nisu počeli ništa bolje. Krvarenje se nastavilo s minusom u ponedjeljak od $254 milijuna. Negativno je odjeknula i vijest da je izdavatelj najvećeg BTC ETF-a BlackRock također počeo masovno prodavati kripto. Ili to planira. Prema on-chain podacima, BlackRock je prebacio 4.880 bitcoina i 54.730 etera na Coinbase Prime. A povrh sve ove negative, iz on-chaina su izvijestili i da je Mt. Gox, odnosno stečajni tim nekoć najveće mjenjačnice BTC-a, prebacio preko 10.400 bitcoina u novi novčanik, da bi nekoliko sati poslije poslao još 185 komada na Kraken. Naravno, ovakvi potezi izazivaju paniku investitora i dodatnu rasprodaju jer sugeriraju da bi Mt. Gox mogao ovu ogromnu količinu baciti na tržište i time dodatno pritisnuti cijenu. No, iza ovog velikog pomicanja Bitcoina, nakon 8 mjeseci neaktivnosti Mt. Goxa, vjerojatno se krije nešto drugo, budući da su otplate vjerovnicima u iznosu od $4 milijarde odgođene do 10. mjeseca sljedeće godine. A unatoč panici na tržištu i sve širem uvjerenju o kraju bull runa, ima i onih koji ne posustaju, koji i dalje kupuju. Strategy je u ponedjeljak objavio da je s tržišta skinuo novih 8.178 bitcoina, što je najveća tjedna količina od 7. mjeseca. Strategy sada u svojoj riznici drži gotovo 650.000 komada, akumuliranih po ukupnoj cijeni od otprilike $48,37 milijardi ili u prosjeku $74.433 po BTC-u. Ova nova akvizicija u dobroj mjeri staje na kraj glasinama da je kompanija bila prodala BTC tijekom nedavne korekcije cijena.
Te je tvrdnje odbacio i prvi čovjek Strategija, Michael Saylor, rekavši da čvrsto drže sve pod kontrolom. Jedan je ovo od rijetkih pozitivnih signala i više nego dobrodošao u ovoj trenutnoj depresiji koja vlada kriptosvemirom, baš kao što je to i kupnja Bitcoina od strane Salvadora. I to najveća pojedinačna otkada je ta država vodeće kripto proglasila zakonskim sredstvom plaćanja. Salvador je u svoje rezerve dodao 1090 Bitcoina i sada drži oko 7500 komada. Još jedna dobra vijest je i da kapital i dalje pritječe na kripto tržište. Podaci Wukonchaina govore da je Circle nedavno kovao novih 750 milijuna USDC-a. Tether i Circle zajedno su od prošlomjesečnog pada izdali nove stablecoine u vrijednosti od preko 14 milijardi dolara. A to ukazuje da kapital možda čeka po strani pripremajući se za nove kupnje. A partner današnje emisije je Bitpanda, europska broj 1 kriptoburza. Ovo naravno nije financijski savjet, već jednostavno reklama. No Bitpanda je doista odlična platforma za trgovanje, što potvrđuje i podatak o 7 milijuna registriranih korisnika kojima je omogućeno investiranje u više od 600 kriptovaluta i preko 3000 raznih digitalnih imovina. Na Bitpandi također možete ulagati i u dionice, ETF-ove, robu, kriptoindekse i plemenite metale, što ju čini sveobuhvatnom platformom na kojoj s jednim računom investirate u razne proizvode. Za napredne trgovce tu je i Bitpanda Fusion, a od ovog ljeta ta je burza uvela i margin trading s polugom do 10x na sve vodeće kriptovalute. Ono što je svakako bitno napomenuti je da na Bitpandi nema naknada na depozite, baš kao ni na isplate, bilo da koristite Apple Pay, PayPal ili kartice, što je doista rijetkost i omogućuje brzo prenošenje sredstava. Bitpanda je naravno potpuno regulirana u skladu s europskim standardima sigurnosti podataka i pravilima za sprečavanje pranja novca, a sva su sredstva klijenata osigurana u offline novčanicima. Investirati možete početi u svega nekoliko minuta. Sve što trebate napraviti jest registrirati se i kreirati besplatni račun na platformi, potvrditi svoj identitet, položiti sredstva na račun i potom vam je trgovanje dostupno 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu. Za registraciju možete koristiti naš referral link koji se nalazi u opisu ovog videa i Bitpanda će vam olakšati život uz jednokratni promotivni bonus na vašu prvu trgovinu. Kao dio paketa dobrodošlice, Bitpanda vam vraća do 50 eura ako prodate svoju prvu kripto imovinu s gubitkom unutar 7 dana od registracije. To je, poručuju, njihov način da vam omoguće više samopouzdanja i manje pritiska na početku. Sve u svemu radi se o odličnoj, sigurnoj i jednostavnoj platformi dizajniranoj za investitore svih razina znanja i iskustva. Stoga, zašto ne testirati Bitpandu? Pa jesmo li i dalje u bikovskom tržištu, korekciji unatoč, ili smo zagazili u ono medvjeđe? Ili je pak ovo možda samo jedan kratkotrajni bear market? Kako ističu analitičari Coinbase i Lettera, ovakva cjenovna povlačenja nisu ništa neobično i Bitcoin je od 2017. zabilježio barem 19 velikih padova između 25 i 75%, a svaki od njih je bio popraćen novim rekordnim vrijednostima. Zapravo, prema spomenutim analitičarima, ovo je trenutno rutinsko kripto medvjeđe tržište za koje vjeruju da je već bliže svojem kraju nego početku. A volatilnost, kažu, donosi prilike. Analitičari zapravo ovaj pad vide kao čudnu anomaliju zbog nedostatka značajnog negativnog fundamentalnog katalizatora i pripisuju ga institucionalnim odljevima koji su započeli krajem 10. mjeseca, nakon čega je uslijedila kaskada likvidacija potaknuta financijskom polugom. S obzirom na to da u kriptu mnogi trguju s polugom od 20 do 100x, čak i pomak od 2% može izazvati masovno uništenje potičući hipervolatilnost, ističu analitičari tog biltena. Slično razmišlja i jedan od vodećih ljudi Coinbase-a, John D'Agostino, koji je za CNBC izjavio da je pad mehanički, a ne fundamentalan, tvrdeći da se ništa materijalno nije pogoršalo od kraja 9. mjeseca.
Upravo suprotno, nekoliko važnih događaja zapravo je ojačalo dugoročnu perspektivu kripta. D'Agostino je tako istaknuo da je Češka narodna banka nedavno postala prva središnja banka Europske unije koja je kupila Bitcoin, što je značajan signal suverenog prihvaćanja. Istovremeno, divovi poput Citibanka i JP Morgana počeli su s pokretanjem i testiranjem stablecoina kako bi olakšali globalne transakcije, što je, kaže, korak koji bi bio nezamisliv tijekom prethodnih tržišnih ciklusa. Također, s regulatornog stajališta, okruženje nije ništa gore no što je bilo prije. Dapače, kaže D'Agostino. I prvi čovjek Bitmaina, najveće Ethereum trezorske kompanije, Tom Lee, osvrnuo se na zabrinutost kriptoinvestitora da je tržište doseglo svoju najvišu vrijednost u ovom ciklusu. Lee smatra da se tržište još nije oporavilo od najvećih likvidacija u povijesti digitalne imovine od 10. prošlog mjeseca, koje su stvorile dinamiku ekvivalentnu kvantitativnom stezanju koje isušuje likvidnost. Predsjednik Bitmaina vjeruje da kripto još nije izvan opasnosti i ističe stezanje iz 2022. čiji su učinci trajali 6 do 8 tjedana, no unatoč tome i dalje je optimističan i vjeruje da tržište nije doseglo vrhunac, predviđajući da će on doći u sljedećih 12 do 36 mjeseci. Treba reći da snažne korekcije poput ove obično uklanjaju slabe ruke, postavljajući temelje za jaču akumulaciju od strane dugoročnih vlasnika. A slabe ruke očito ima i suosnivač BitMEX-a Arthur Hayes, koji je brzo rasprodao značajan dio svojih kriptoposjeda dok se tržište suočavalo s velikim gubicima tijekom vikenda. On-chain podaci pokazuju da je Hayes u samo 48 sati prodao tokene 6 različitih altcoina u vrijednosti od preko $7,4 milijuna. I dok bi to možda nekada trebalo zabrinjavati, Hayes u posljednje vrijeme ima reputaciju da prodaje u krivim trenucima. Posljednji puta kada je prodavao Ether 1.8. izašao je na dnu pada i potom ga otkupio po višoj cijeni samo 9 dana kasnije. A što se trenutne izvedbe vodećih altcoina tiče, primjetan je blagi oporavak. Cijena Ethera u ponedjeljak je bila pala ispod $3.000 prvi puta od 7. mjeseca, što je značilo korekciju od 40% od all-time high-a, nadomak 5K, postignutog mjesec dana kasnije. Trenutno se Ether ipak trgnuo i ruke mijenja po $3.100. XRP je u dnevnom plusu 0,4% na $2.21, no analitičari upozoravaju da bi mogao krenuti prema dolje ako ne uspije uskoro osigurati značajan oporavak, s obzirom na to da je 41,5% vlasnika XRP-a pod vodom po trenutnim cijenama. Analitička tvrtka Glassnode navodi na X-u da je ponuda XRP-a u profitu dosegla najniže razine od 11. mjeseca 2024. kada je cijena bila približno 53 centa. Međutim, jedan faktor za koji se vlasnici nadaju da će pomoći u vraćanju bikovskog zamaha XRP-a je val ETF-ova koji bi se trebali pojaviti na tržištu ovog tjedna. Nakon što je Canary Capital u četvrtak lansirao prvi spot XRP ETF i zabilježio volumen trgovanja od $58 milijuna, što je bio najuspješniji prvi dan trgovanja nekim američkim ETF-om u 2025. godini, samo nekoliko dana od lansiranja nalaze se još 4 ETF-a. Oni Franklin Templetona, Bitwise-a, 21 Sharesa i CoinSharesa. XRP investitori se nadaju da će lansiranja tih ETF-ova poslužiti kao odskočna daska za rast cijene. Sol je na $139 s dnevnim rastom od 2,2%. Na rast je moguće utjecalo pokretanje Vanekovog Solana ETF-a koji je postao treći spot burzovni fond Solane na tržištu, a uskoro se očekuje i onaj Fidelity-a. Postojeći ETF-ovi, Bitwiseov i Grayscaleov, ukupno su privukli $390 milijuna od početka trgovanja. Takvi priljevi, iako nisu enormni, značajni su u okruženju u kojem ETF-ovi Bitcoina i Ethereuma bilježe negativne rezultate. Top 10 ljestvicu zatvara Tronov TRX koji bilježi dnevni minus od 0,7% i cijenu od 29 centi, te Doge koja je na 15 centi s rastom od 0,8%. Treba reći kako bi Doge trebao dobiti svoj prvi spot ETF i to onaj Grayscale-a koji bi se na tržištu trebao pojaviti 24. ovog mjeseca, dakle u ponedjeljak.
I za kraj spomenimo i da bi 11. plasirana Cardanova Ada uskoro mogla dobiti potencijalni značajni katalizator. Naime, Night, izvorni token Midnighta, sada ima datum lansiranja, što je službeno potvrdio osnivač Cardana Charles Hoskinson. Night stiže 8.12. Midnight je jedan od najiščekivanijih projekata u Cardano ekosustavu. Snažan je konkurent Zcashu i drugim mrežama za privatnost, s obzirom na to da se fokusira na povjerljive pametne ugovore, sigurno dijeljenje podataka i značajke privatnosti koje su usklađene s propisima. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!